Govoriti zastupnik Glavašević, izvolite. Bitka koju trenutno vodimo događa se na 3 bojišnice. Prva je ona zdravstvena. Borimo se da mjere karantene i društvene distance urode plodom i da naša sposobnost da zbrinemo oboljele ne preoptereti naš zdravstveni sustav. Ako u toj bitci uspijemo, a trenutno se čini da je tako, nećemo gledati scene poput onih u Lombardiji gdje se mrtvi po danu broje ne u desetinama nego u stotinama. Druga bitka je ona ekonomska i o njoj danas govorimo. Mjere koje Vlada predlaže fokusirane su na likvidnost i na očuvanje radnih mjesta. Mjere ugrubo možemo podijeliti u 3 kategorije. Prva je odgoda javnih davanja i zaduženja, odnosno naplate zaduženja. Druga je isplata minimalca poslodavcima koje onda poslodavci mogu isplatiti radnicima. I treće su kreditne linije s kamatama ili bez kamate. Vjerujem da će ove, naglašavam, kratkoročne prije svega mjere dovesti barem djelomično do cilja. Ali želim reći da su one prije svega fokusirane na poslodavce. Samozaposleni građani, osobito umjetnici i oni u kreativnim industrijama imaju mnogo pitanja i nesigurnosti i ja ovdje želim pozvati na dijalog u nadi pronalaska rješenja za probleme s kojima su ti ljudi suočeni. Postoje stvari koje ministru i suradnicima želim dati na razmatranje i koje ćemo predložiti između ostaloga kao amandmane koje onda ćete vi prihvatiti ili ćete i bilo u izvornom obliku, bilo u izmijenjenom ili ćete ih odbiti sa nekim objašnjenjima. Ako vaša objašnjenja budu zadovoljavajuća, mi ih dakako možemo onda i povući. Samo kažem, pozivam da komuniciramo o tim stvarima kako bismo napravili zajednički dobru stvar za građane. Jedna od stvari je da se poduzetnici kojima je promet ispod 7,5 milijuna kuna po godini, da ne moraju čekati kraj godine da pređu na plaćanje PDV-a po naplati računa. Dakle, možda da im se to omogući već sada, možda bi to bila jedna dobra stvar. Potom, na temelju komunikacije našega kluba sa platformom Možemo i udrugom Pravo na grad imamo po ovim mjerama koje ste nam dostavili nekoliko razmišljanja i prijedloga. Dakle, mjera uvođenja stand stilla, odnosno ove obustave izvršenja svih mjera prisilne naplate prema svim dužnicima, fizičkim ili pravnim osobama u razdoblju do 3 mjeseca. Dakle, mi bismo tu predložili da se taj moratorij odnosi na kreditne obaveze građana u pogledu stambenih kredita na 3+3 mjeseca. Također predložili bismo da se sredstva za subvencioniranje kredita za kupnju stanova preusmjere u Fond za pomoć građanima u podmirenju stambenih troškova. Dakle, to su stanarine za one koji su u privatnom najmu. Ovdje bih otvorio malu zagradu. Također imao sam pitanje od građana koji recimo imaju restorane u prostorima pa su u privatnom najmu gdje ne mogu, njihovo pitanje je bilo kako će podmirivati te troškove, ne? Dakle, neko ko je u najmu u prostoru koji je u vlasništvu jedinica lokalne samouprave može dobiti odgodu, ali netko tko je u privatnom najmu nema tu mogućnost. Pa evo čisto nadam se da ćemo čuti nešto o tome. Što se tiče mjere broj 15, dakle bezuvjetno produljenje trajanja projekta s rokom završetka u ožujku, to je vezano za Ministarstvo regionalnog razvoja i za fondove. Dakle, bezuvjetno produljenje trajanja projekta s rokom završetka u ožujku, travnju i svibnju 2020. godine, kao i obveze povrata sredstava s rokom dospijeća u ožujku, travnju i svibnju za 90 dana za sve projekte sufinancirane iz operativnog programa konkurentnost i kohezija koji su u provedbi. Dakle, evo to je jedna također stvar. Mjera 18, dakle potpore za očuvanje radnih mjesta u sektorima pogođenim koronavirusom. Ok, dakle jedno od pitanja koje smo dobili je bilo vezano za to ako neko dobije poslovno uvjetovani otkaz, ide na HZZ i tamo će dobivati onih 70% plaće u nekom periodu. Dakle, i onda me pitaju poslodavci nije li meni
i radniku i meni bolje čovjeka poslati na HZZ jer će dobivati više od ovoga minimalca koje bi inače koje je država najavila, ne? Zašto onda ne bi naprosto poslodavcima se isplatilo tih 70% kako bi zaposleni dobivali veću naknadu? To je jedna stvar o kojoj treba razmisliti. Meni je tu jasno da možda nema dovoljno sredstava jer kao što je premijer rekao, imali smo ranije u raspravi, ako ovo košta 5 milijardi kuna, ovo je značajno veći iznos, nama je to jasno, jasno je da mogućnosti nisu neograničene, ali evo, mi ćemo to u nekom obliku vama predložiti kao amandman, vi vidite što možete napraviti oko toga. Na kraju, jedna bitna stvar je vezana za mjeru 24, dakle da imamo bezuvjetno produljenje trajanja projekta od 3 mjeseca za sve projekte sufinancirane iz operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali koji su u provedbi i s rokom završetka u mjesecima ožujak, travanj i svibanj 2020. I da ima također obveza da se produlji obveza povrata sredstava s rokom dospijeća u tom periodu za 90 dana za sve projekte. Dakle, tu je, također smo spominjali aktiviranje klauzule više sile u ovim okolnostima, dakle, naprosto pogotovo to pogađa nevladine udruge, jako puno bi značilo kada bi se vodilo računa o tim stvarima prilikom ovih mjera. Dakle, to su neke stvari koje ćemo vam predložiti, nije nužno konačni popis, ali evo, čisto da znate što vas čeka. I na kraju, treća bojišnica o kojoj sam govorio je ona za povjerenje građana u našu sposobnost da se nosimo s ovom krizom. To je borba protiv panike, to je borba za solidarnost između ostaloga i želim samo reći da je jasna komunikacija ovdje ključna. Građani imaju jako puno pitanja, imaju jako puno nesigurnosti, što je razumljivo, ima jako puno straha. Mislim da svi imamo obavezu komunicirati sa građanima i dati sve od sebe da ono što radimo ovdje zajednički, mislim prije svega vi radite, ali mi imamo ulogu u ovome, da im možemo to približiti najbolje što možemo i u detalje. Pa u tom smislu onda evo nadam se da će komunikacija biti jasna i ubuduće i da će ove mjere kao i sve one buduće, jer više puta smo naglasili da su ove mjere kratkoročne, ja se nadam da će biti jednako tako dobro komunicirane, pogotovo građanima i direktno od vas, ali i nama kako bismo ih mi posredno mogli komunicirati građanima koji se nama obraćaju sa povjerenjem. Hvala lijepa, sad ću riječ pustiti